Ja ću ovaj govor iskoristiti da bih upozorio na sustavno maltretiranje koje trpe ljudi iz nevladinih organizacija koje se bave zaštitom ljudskih prava i zagovaranjem izbjeglica, migranata, tražiteljima azila, znači međunarodne zaštite. To su ljudi koji traže od Republike Hrvatske međunarodnu zaštitu. Jedna vrlo ugledna takva nevladina organizacija je organizacija Are You Serious? Koja je postala poznata uz ostale naše organizacije kao što je Centar za mirovne studije, da ne nabrajam sve. Međutim, ova ugledna organizacija, ako se sjećate, postala je nažalost poznata u onoj tragediji pogibije malene Madine Husini. I tom prilikom je ministar Božinović upravo organizaciju Are You Serious doveo u pitanje i počeo na razno razne načine vršiti i on i Ministarstvo unutarnjih poslova pritiske. Da bi došli do toga da sada zaposlenica nevladine udruge, čiji partner koji je bio tražitelj azila, dobio taj azil, 2,5 godine integrirao se ovdje, jezik naučio, kažem, oni su partneri. On je čovjek koji je ovdje radio, koji se stvarno integrirao i mogao širiti glas o Hrvatskoj državi kao državi koja stvarno pomaže i pruža međunarodnu zaštitu. Međutim, on je nakon toga odjednom zbog svih pritisaka koji se inače događaju očito na organizaciju Are You Serious, krajem 19. pozvan na službeni razgovor na kojem se prema njemu vrlo grubo odnosilo u Petrinjskoj, tražeći informacije o nekom čovjeku kojeg je on poznavao dok je još svojevremeno bio u skloništu za tražitelje azila u Porinu. Nakon toga oduzeta mu je dozvola boravka bez ikakvog objašnjenja i zamislite, njemu je poslije toga oduzeto pravo boravka, oduzeto mu je pravo na zaštitu međunarodnu, na azil, i zatraženo da on ode iz Republike Hrvatske. Nema objašnjenja jer SOA na to ne daje nikakvo objašnjenje i ti ne možeš uopće se braniti. Iako je Ustavni sud na to vrlo jasno ukazao da moraju ljudi u pravnoj zaštiti, ti moraš znati što je rečeno, kako je ta SOA 2,5 godine prije toga njemu dala sva prava i rekla je da on uopće nije opasan ni na koji način. I to mi ne možemo dovesti u vezu, nego upravo to da zbog zaposlenice, naše zaposlenice u toj, kažem, uglednoj civilnoj udruzi, o tome vam portal Frontline Defenders međunarodni već piše, zbog toga već imamo pritiske inače od Europske komisije koja nam govori da to nije način na koji se treba odnositi prema migrantima. Međutim, evo, očito je da Hrvatska država s jedne strane želi biti po ovoj vladi i po premijeru kao vrlo europska, ne želimo postupke kakve uvodi recimo Orban i Mađarska, ali ćemo zato, kada nema svjetala, u mraku maltretirati migrante, tražitelje azila i slati im poruku upravo preko ovog čovjeka i preko tog para kojem ne damo priliku. Pazite, to je par koji živi zajedno 2,5 godine, 2 godine zajedno, 2,5 godine, valjda koliko su sve ukupno zajedno, i njima, preko njih se šalje poruka svima ostalima: ne dolazite, ne tražite zaštitu od Republike Hrvatske. Kakva je to republika? Hvala.